Široki Brijeg se još jednom s punim pravom potvrdio kao grad sporta. Bilo je tu svega uspjeha od onih malih natjecanja, od Lige mjesnih zajednica, općinskih, županijskih, državnih, pa sve do medalja s europskih i svjetskih natjecanja. Dobro večer, dragi prijatelji, hvala vam što ste se odazvali na ovu našu skromnu svečanost proglašenja najuspješnijih sportaša i sportašnica grada Širokog Brijega u 2016. godini. Stvarno mi je čast i zadovoljstvo ovdje stajati pred ovoliko sportaša koji su ostvarili brojne uspjehe u 2016. godini i toliko puta nas učinili ponosni. Meni ne preostaje ništa nego da im čestitam na svemu tome, zažalim puno uspjeha, sportske sreće i dobrih rezultata i 2017. godini, a vama svima želim ugodno druženje i dobru zabavu večeras. Hvala i živim. Hvala. Ivanković, rođena je u Mostaru 4. prosinca 2004. godine. Počela se baviti karateom 2012. godine u karate klubu Široki Brijeg. Prvo mjesto u 6. kolu Lige Hercegovine u Širokom Brijegu, zatim 2 zlatne medalje na turniru u Širokom Brijegu i 2 brončane na turnirima u Ljubuškom i Mostaru. Najbolje rezultate 2016. godine ostvarila je osvojivši 2 zlatne medalje te 3 brončane u Ligi Hercegovine te na drugim međunarodnim natjecanjima. Nada godine, do 14 godina djevojčice, Klara Ivanković, Karate klub Široki Brijeg. Petar Zovko, član je nogometnog kluba Široki Brijeg 8 godina. Bio je pozivan u kampove reprezentacije U15 BiH. Prošle godine proglašen je za najboljeg vratara u Bosni i Hercegovini u svojoj kategoriji. Na niz turnira osvajao je nagrade za najboljeg vratara. Petar je mladić uzorna ponašanja prema trenerima i svim sudionicima u nogometu. Pohađa prvi razred gimnazije u Širokom Brijegu. Nada godine do 14 godina dječaci, Petar Zovko, nogometni klub Široki Brijeg. Na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine s partnerom Kalcem osvaja prvo mjesto i zlatnu medalju. Na europskom prvenstvu u glavnom gradu Austrije Peću osvojili su 3. mjesto i brončanu medalju. Njihova medalja osvojena na europskom prvenstvu prva je osvojena medalja u povijesti ovog sporta u Bosni i Hercegovini te ista upisana u registar medalja Europskog cheerleading saveza. Uz ove postignute rezultate, Marija je sa svojom ekipom osvojila pregršt medalja i na raznim drugim natjecanjima. Najuspješnija kadetkinja Marija Širić, hrvatski plesni klub Široki. Da još jedno, da te vidim, da li je
Jure Planinić, rođen je 18. ožujka 2000. godine u Mostaru. Košarku je počeo igrati u Širokom na nagovor starijeg brata Darka, nekog prvog centra Širokog i ABA lige, te hrvatskog reprezentativca i olimpijca. Jure je od brata Darka naslijedio upornost, borbenost i ustrajnost, a Bog ga je podario košarkaškim talentom. Već u predkadetskoj konkurenciji odskakao je od vršnjaka, a danas je praktično član kadetske, juniorske i seniorske momčadi Širokog 2. U juniorskoj konkurenciji jedan je od najboljih u dresu Širokog, dominira i u prvoj ligi Herceg Bosne igrajući za Široki 2. Jure je također kadetski reprezentativac Hrvatske. S reprezentacijom Hrvatske prošle godine osvojio je 4. mjesto na Europskom prvenstvu u Poljskoj. Na Europskom prvenstvu igrao je u prosjeku 33 minute za Hrvatsku te postizao 10,6 poena po utakmici uz 6,9 skokova i 1,7 asistencija. Jure tako nastavlja tradiciju braće Barać, braće Ramljak i starijeg brata Darka i drugih, koji su preko prvih košarkaških koraka u HKK Širokom napravili velike karijere. Najuspješniji kadet Jure Planinić, hrvatski košarkaški klub Široki. Posebno priznanje ide pobjedniku malonogometne lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega za 2016. godini, a to je mjesna zajednica Ljubotići. Molim predstavnika Ljubotića da nam se pridruži ovdje na pozornici. Gabriela Megić je u izboru najuspješnijih sportaša grada Širokog Brijega za 2013. godinu bila proglašena najuspješnijom kadetkinjom, a u 2015. najuspješnijom sportašicom juniorkom. U 2016. godini Gabriela je osvojila drugo ekipno mjesto na prvenstvu Bosne i Hercegovine, drugo mjesto na međunarodnom turniru Iliđa Open, treće mjesto na međunarodnom turniru Rama Open, prvo mjesto u Ligi Hercegovine, a nastupila je i na Balkanskom prvenstvu za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Najuspješnija sportašica juniorka Gabriela Begić, Karate klub Široki. Mateo je rođen 8. ožujka 1999. u Mostaru. Zajedno s bratom Darijom počeo je trenirati karate. Za vrijeme jednog nastupa u Rami obojicu je zapazio trener mlađih uzrasta Širokoga Romeo Bilinovac i pozvao ih da se okušaju u košarci. Obojica su prihvatila poziv i danas su prvotimci HKK Široki. Mateo igra na poziciji krila. Još u kadetskoj momčadi nametnuo se sjajnom igrom u obrani, mirnoćom i racionalnošću u napadu. To mu je bila i preporuka za prelazak u juniorsku momčad u kojoj se odmah nametnuo kao vođa. U sezoni 2015-16 počeo igrati za seniorsku momčad, a u sezoni 2016-17 član je udarne petorke prve momčadi. Impresionirao je sve zrelom i racionalnom igrom. Savjestan na treninzima, uzoran mladić i izvan terena. Mateo Drežnjak svaku utakmicu mlade momčadi Širokog koristi za novo dokazivanje. S jednakim žarom igra subotom utakmice za prvu momčad Širokog, a nedjeljom za drugu momčad kluba. Dobre igre bile su preporuka za poziv u mlađe izabrane vrste Hrvatske. Danas je juniorski reprezentativac Hrvatske i velika perspektiva Hrvatskog košarkaškog kluba Široki. Najuspješniji sportaš junior Mateo Drežnjak, Hrvatski košarkaški klub Široki.